Dobar dan, poštovani gledatelji, započinje Dnevnik. Evo što smo pripremili. U iduća 4 mjeseca oko 600.000 putnika na domaćim i međunarodnim letovima Croatia Airlines uživat će u okusima Slavonije. U industriji hrane i pića gotovo 80% sirovine završava kao nus proizvod. U Osijeku se raspravljalo kako ga iskoristiti. U Donjim Hamzićima u BiH otkriven spomenik obitelji Ševo i svim likvidiranim hrvatskim emigrantima u bivšem režimu. Nakon što je u vrijeme adventa svojih 5 minuta dobio grad Zagreb, i Slavonija i Baranja u iduća će 4 mjeseca dobiti jedinstvenu turističku reklamu. Naime, suradnjom Osječko-baranjske županije, županijske turističke zajednice i zračne luke Osijek s Croatia Airlines, svi putnici, kako na domaćim, tako i na međunarodnim linijama, moći će na letovima uživati u slavonskom zalogaju. Od ovoga kolovoza pa sve tamo do kraja studenog, sve putnike će na svim letovima Croatia Airlinesa u avionu dočekati nešto drugačiji lunch paketi. Ova okugodna dizajnirana kutijica sadrži naime okuse Slavonije. Slavonski zalogaj, znači, dio je platforme Hrvatska puna okusa, projekta Hrvatske turističke zajednice. Ono što se nalazi unutra su krekeri na bazi kukuruza i crvene paprike, koje su asocijacija na što drugo, već na Baranju i na fiš i sve okuse koje nalazimo u suhomesnatim proizvodima. Tu je namaz od čvaraka, tu je kulen, naravno, u kiseljeno povrće i jedna suvremena interpretacija slavonske šape kao deserta koji dolazi na kraju. Slavonski zalogaj dolazi u nekoliko veličina, ovisno radi li se o domaćem ili međunarodnom letu, ekonomskoj ili poslovnoj klasi, a bolju reklamu od ove teško je zamisliti. Ono što je dodatna vrijednost ovog projekta je što smo, osim što smo obogatili samu ponudu Croatia Airlines na njenim letovima, ujedno stvorili i preduvjete promocije specijaliteta ove regije. Prema našim predviđanjima i procjenama, tijekom perioda u kojem ćemo ove obroke služiti, očekujemo da će preko 600.000 putnika dobiti priliku kušati i vidjeti ove proizvode. Između ostalih i putnici na liniji Osijek-Minhen, a slavonski zalogaj rezultat je suradnje Osječko-baranjske županije, županijske turističke agencije i zračne luke Osijek s Croatia Airlines. Vjerujem kako ćemo na taj način našu Slavoniju predočiti dalje, šire putnicima Croatia Airlines na svim destinacijama gdje naša Croatia leti. Slavonski zalogaj dodatan je vjetar u leđa turističkom potencijalu Osječko-baranjske županije i grada Osijeka, pa za očekivanja kako će se i onako dobre ovogodišnje turističke brojke dodatno popraviti. 55% više dolazaka, u grad Osijek 28% više noćenja u odnosu na prošlu godinu, međutim ono što nas posebno veseli kada gledamo mjesec kolovoz, podvukli smo crtu do 25. analizirali, vidimo da smo tu premašili onu rekordnu brojku iz prošle godine, dakle iz kolovoza 2021. 60% gostiju nam dolazi iz Republike Hrvatske, kad govorimo o gradu Osijeku, najviše iz Zagreba i Zagrebačke županije, zatim iz Splitsko-dalmatinske, ali kad govorimo o stranim gostima, ukupno onaj dio 40%, najviše je tu gostiju upravo iz Njemačke, a potom iz ovih nam susjednih zemalja. I evo, kao što je rekao gospodin direktor Žabo, 600.000 ljudi će u budućnosti moći vidjeti i kušati slavonski zalogaj na putu od Zagreba do Dubaja, od Osijeka do Zagreba, od Zagreba do Los Angelesa i tako dalje, znači cijelim i diljem svijeta, što nam je naravno i cilj, povećati vidljivost i kvalitetu naše usluge i naše ponude. A kad govorimo o tome, možemo se naravno pohvaliti da je već ova godina više nego rekordna u odnosu na 2019. godinu koja je bila tada rekordna. Kad govorimo o posjetima turističkima ovdje na području naše Slavonije, prvenstveno govorimo o Osječko-baranjskoj županiji. Industrija hrane i pića globalno je jedan od najvećih industrijskih sektora. O važnosti proizvodnje kvalitetne i sigurne hrane za život, kao i za svjetsko gospodarstvo, ne treba posebno trošiti riječi, no tijekom proizvodnje hrane nastaje i značajna količina nus proizvoda, u nekim slučajevima i preko 80%, koji uglavnom predstavljaju opterećenje industriji. Upravo je to tema kojom se bavio treći međunarodni znanstveno-stručni skup organiziran u Osijeku.
Koliko nam je svima hrana u životu bitna, ne treba posebno objašnjavati. Posljednjih godina u prehrambenoj industriji sve više na važnosti dobiva i riječ samodostatnost, koju smo je ozbiljnije shvatili kroz pandemiju, ali i kao posljedicu rata u Ukrajini. No, zbog brizi o proizvodnji hrane, znanstvenici se sve više brinu i oko nus proizvoda koji nastaju u prehrambenoj industriji. To su tvari koje su osjetljive na promjene, budući da sadrže dosta vode, sadrže nutrijente, znači kvare se predstavljaju problem za okoliš, a može ih se riješiti na puno bolji način, znači mogu postati kvalitetne i visoko vrijedne sirovine za neke druge prehrambene proizvode, za druge branše, druge industrije, farmaceutsku i druge industrije. Kao dokaz na ovome skupu će biti iznesen primjer suradnje koja je nastala između Osječkog prehrambeno-tehnološkog fakulteta i najveće hrvatske prehrambene tvornice. Kao što znate, u Ajvaru je glavni sastojak paprika, patlidžan i još neki, dakle, začin, ulje i tako dalje. Međutim, od paprike samo iskorištavate meso, odnosno onaj filet. Ostalo je sve otpad. Dakle, to je i sjemenka i sjemena loža i stabljika i mi smo dokazali našim projektom da zapravo sjemenka može biti odličan novi izvor za čitavu paletu novih proizvoda. Tako smo napravili hladno prešeno ulje sjemenki paprike, koje je jedinstveno za sada na našem tržištu. Usto napravili su i dizajn tehnologije za izdvajanje tih proizvoda, te su nakon toga iz otpadnih tokova tvornice promatrali potencijal za bioplin. Upravo ovakvo razmišljanje je korištenje znanstvenih otkrića, ono što veseli organizatore skupa. Jedna od većih značenja skupa je i suradnja akademske zajednice s gospodarstvom, a spomenuo bi i knjigu koju ćemo danas promovirati na skupu, koja nosi naslov Neke mogućnosti iskorištenja nus proizvoda prehrambene industrije, koja je četvrta knjiga u nizu. Prikupili smo ukupno oko 1500 strana tekstova, znači znanstvenika iz Hrvatske i okolnih zemalja koji govore o navedenoj problematici i može biti putokaz onima koji žele na neki način riješiti svoje nus proizvode i poticaj za daljnja istraživanja itd. Znanstvenicima je bitno da njihova otkrića ne ostaju mrtvo slovo na papiru. Ja mislim da je dosta mogućnosti, znači ideja, znanstvenici rade svoja istraživanja i evo na jedan način besplatno nude ideje i pomoć. Koliko je ovo područje bitno govori podatak da se spominje u rezoluciji Europskog parlamenta o novom akcijskom planu za kružno gospodarstvo. Upravo je to bio poticaj PTF-u s Fakultetom za odgojne i obrazovne znanosti da pokrene osnivanje novog studija održivo i kružno biogospodarstvo. Ne postoji u Hrvatskoj jedan ovakav studij i to je naša, dakle, nit vodilja bila da to napravimo. Radi se o studiju koji ima, znači, tri temeljna predmeta i temeljem određenog afiniteta polaznici mogu izabrati jedan od 24 izborna kolegija. Dakle, studij može upisati svaka osoba koja je završila diplomski studij iz bilo kojih područja znanosti, znači i društvene, i tehničke, biotehničke, prirodne znanosti, obzirom da se radi o interdisciplinarnom području. Nama je cilj, dakle, educirati ljude koji će znati kako povući ova sredstva, koji će znati kako educirati ljude, znači učenike naše. Na ovome skupu kroz interdisciplinaran pristup govorili su prehrambeni tehnolozi, agronomi, nutricionisti, kemijski tehnolozi te biotehnolozi iz Hrvatske, ali i Španjolske, Norveške, Bosne i Hercegovine, Srbije. Stvaranje samostalne Hrvatske jest završilo 90. godina, ali tiha bitka je započela desetljećima prije i odnijela velik broj žrtava u vrijeme bivšeg režima. Državotvorni Hrvati bili su okarakterizirani kao neprijatelji, progonjeni i ubijani, čak i izvan bivše države. Čak 68 hrvatskih emigranata likvidirano je diljem svijeta, a jedna od najukrutnijih sudbina zadesila je obitelj Ševo iz Donjih Hamzića. Propust ranih vlasti da se očuva spomen na njih tek je sada ispravljen. Otvorenju spomenika nazočili su i predstavnici s osječkog područja na kojem je Stjepan Ševo boravio dio života. Narod koji ne pamti prošlost ne zaslužuje ni budućnost. Tu bi mudrost hrvatski narod trebao bolje nasljedovati upravo zbog svoje prošlosti tijekom koje su desetljeća komunističkog ugnjetavanja i terora trebala ugušiti želju Hrvata za državom.
Pripadnici obavještajnih službi bivše države likvidirali su državotvorne Hrvate ne samo u tadašnjoj državi, nego svuda po svijetu. Čak 68 je ubijenih hrvatskih emigranata, a među stravičnim zločinima ističe se onaj nad obitelji Ševo s područja općine Čitluk. Otac Stjepan, emigrantski djelatnik i zagovornik slobodne Hrvatske, bio je stalna meta udbaških maltretiranja. U kolovozu 72. ubijeni su on, supruga mu i devetogodišnja kćer. Obitelji koja se smatra simbolom emigrantske žrtve podignut je na 50. godišnjicu ubojstva spomenik u Donjim Hamzićima, u blizini Stjepanove rodne kuće. Tako su propust ranih vlasti da se očuva spomen nadoknadili svojom inicijativom rodbina, prijatelji, mještani te općina Čitluk. Ovdje nema nikakva spomena, čovjek se ovdje rodio i dobar dio života tu proveo. Mlade generacije moraju znati šta se dogodilo, da znaju kako smo državi živjeli. Puno ljudi ne zna za ovo. Evo, to mene, kad spomeneš nekome obitelj Ševo, već velika većina ljudi, nažalost, sve će to zaboravilo. Ovo smo otekli, smo u zadnji čas smo otekli zaboravili, da se nije sad napravilo. Ko zna, kad bi jedna velika želja mi je da svi migranti ubijeni u inozemstvu, njima između 60 i 90, da svaki u svom mjestu dobije spomenik. Posljednje počivalište Stjepana i njegove obitelji danas je u Zagrebu, u Aleji Velikana, među herojima kojima nema premca, ali čija krv još vapi za pravdom. Zamislite 72. godine biti pripadnik hrvatskog očnog bratstva kao što je bio pokojni Ševo, to je bilo meta na njegovim leđima. To je bilo jasna stvar da će on stradati, ali da će ubiti cijelu obitelj, to je zaista bilo pretjerano. 50 godina nakon toga mi imamo inicijative i pokretanje da se aboliraju i da se pomiluju, amnestiraju nalogodavci tih zločina. To je zaista strašno i Hrvatska mora napraviti velike svoje ljudske, putičke zaokrete da konačno s tom praksom se prestane i da pravda koja je spora, ali je dostižna, konačno dođe na svoje. Na svojem životnom putu Stjepan je dio vremena živio i u Osijeku. Njegovi se putevi isprepliću tako do danas s putevima Slavonaca i svih domoljuba koji su ostvarili san kojeg Stjepan nije dosanjao. Drugi pak dug prema žrtvama koji se do danas vuče jest procesuiranje počinitelja. 50 godina je prošlo, nalogodavac se ne zna, a zna se, ubojica se ne zna, a zna se. I nisu procesuirane. Mislim da to dovoljno govori o nama kao narodu, kao državi i da još puno moramo, puno još stvari moramo napraviti u našem sustavu, u našim procesima, kako pravosuđa, tako i svega onoga što će dovesti do rješavanja svih onih računa koji su ostali neriješeni kroz Jugoslaviju i kroz 68 ubijenih emigranata diljem svijeta za koji praktički niko nikad nije odgovarao. Nego čak suprotno, danas imamo inicijative o pomilovanju istih tih naredbodavaca i smatram da Hrvatska se mora jako dobro promisliti kako u budućnosti stvarati ovu državu za generacije koje dolaze poslije nas. Spomen obilježje posvećeno je dakle obitelji Ševo, ali i svim mučki ubijenim hrvatskim emigrantima koji su bili progonjeni, zlostavljani i ubijeni od strane komunističke Jugoslavije. Kriznih situacija, pa i onih povezanih s elementarnim nepogodama, ne nedostaje u posljednje vrijeme, a tada je najvažnije da žurne službe i civilna zaštita odgovore na pravi način. Radio veza u mjestima koja primjerice zbog potresa, poput onoga na Banovini, ostanu bez komunikacijskih kanala od presudne važnosti, a u Osijeku su proteklog vikenda o postupanju u kriznim situacijama učili osnovnoškolci iz cijele Hrvatske. Bruno, javi se ovdje, Aleksa. Komunikacija preko walkie-talkie posljednja je faza natjecateljskog zadatka s kojim su se ovi mladi radiovezisti susreli u sportskoj zračnoj luci Osijek-Čepin. Timski rad. U kratkom vremenu trebaju podići centar veze, tako smo ga koncipirali i nazvali. Dakle, podići centar veze, što to znači? Podići konfiguraciju sa šatorom, sa radio opremom, dakle, da bi se mogla ostvariti u kratkom vremenu vrlo brza komunikacija. Podizanje antenskog stupa, znači timski, treba to sve skupa sigurnosno naravno podići, funkcionalno da to radi, jer u konačnici je bitna veza da poveže komunikaciju sa određenim područjem. Iako se na prvu možda čini kao vještina iz nekih prošlih vremena koja nam baš nikada neće zatrebati, događanja s kraja 2020. sugeriraju suprotno. Nažalost, zadnje smo svjesni ovog potresa u Petrinji koji još uvijek na neki način nažalost traje. I evo,
na terenu, ja osobno iz iskustva znam i zna i naša javnost, da nije to sve idealno. Potrebe su velike, ali mladi, kad već steknu određena znanja, dobrodošli i u civilnu zaštitu, dobrodošli u razne institucije koje mogu pripomoći po bilo kakvim osnovama. Natjecanje upravo kroz natjecanje stječu te vještine. Pa zašto će im to najvjerojatnije u životu zatrebati, vjerojatno za iduća zanimanja, iako je bitno da svi imaju nekakvu, barem prije iskustvo s time zbog takih slučajeva u kriznih situacija i toga. Naučila sam postavljati antenu i to još neke male sitnice uz postavljena antena koje su bitne da ta antena stoji ravno i da ne padne. Naučila sam uspostavljati vezu sa walkie-talkijem, također i sa stanicama koje su tamo iza mene u šatoru. Na natjecanju je sudjelovalo 55 osnovnoškolaca iz cijele Hrvatske, koji su već prošli edukaciju u sklopu školskih ili izvanškolskih aktivnosti, a znanja koja će ovom prilikom usavršiti kroz praksu mogla bi jednoga dana biti zlata vrijedna. Imamo takozvani FRN ovdje koji... povezani smo u krugu, znači jedno 12 km Tenje preko Baranja Darda. Znači mi naše članove možemo, što kažu, uzbuniti u roku 15-20 minuta gore sa tornja gdje postavljene su te veze i onda znači može se dalje djelovati po naputku. Znači pripadamo i civilnoj zaštiti i svim ovim subjektima koji se koriste u tim takvim situacijama. Osijek je svoj CB radio klub dobio 2015. godine, a interes među djecom veći je od mogućnosti, pa Lege imaju i jedan apel za sve one koji su spremni podržati ovaj plemeniti hobi. Iza mojih leđa vidite šatore. Znači, to je nama isto jedna od glavnih oprema da možemo raditi, znači, iz bilo kojega mjesta. Evo, ovim putem bi se zahvalio, CB Radio Klub Lega je dobio jedan šator, znači, kroz donaciju, gdje naša djeca sad spavaju, a iza su izložbeni dijelovi, izložbeni šatori koje mi u budućnosti planiramo da uvedemo u našu opremu. Pa evo, ovim putem pozivam osječke firme, donatore ili ljude dobre volje da nam pomognu. Nama bi takih jedno 5-6 šatora pomoglo da možemo odraditi taj posao. Iako je danas teško biti obrtnik ili mali poduzetnik, kada radite posao koji volite i koji vas opušta, stres oko financija nekako se anulira. Svoj hobi osječanka Lidija Vuksanović odlučila je proljetos pretočiti u posao. Niša koju je pronašla su osječki suveniri, ali i darovi općenito, koji izrađuje svojim rukama, bilo da je riječ o njezinoj inspiraciji ili ispunjavanju želje kupca. Kako je posljednjih godina sve veći broj turista u našem gradu i županiji, isprofilirao se problem nedostatka originalnih i drugačijih suvenira koje će posjetitelji ponijeti svojim kućama. Moderni turisti ne žele samo magnetiće za hladnjak, žele suvenir koji ima uporabnu vrijednost. Svoju nišu tu je pronašla osječanka Lidija Vuksanović, pretvorivši hobi u posao. Krenula sam nekako sa tim osječkim suvenirima i pošto cijelo vrijeme neke ideje nove sjevaju, onda sam napravila. I stalno mi se javljaju nove idejice, tako da sam krenula prvo sa tim krpenim torbama. Mm-hmm. I onda sam krenula, naravno, magneti, ne znam, privjesci, te lampe naše koje naravno ne moraju biti samo sa osječkim suvenirima, mogu biti Đakovo, Zadar, nevažno, Hrvatska, a i dalje. Lidija kaže kako želi izaći iz te čahure standardnih suvenira, magnetića, razglednica i sličnog. Cilj je da ju ljudi prepoznaju po tome što je jedinstvena. U njezinoj radnji ima već gotovih rukotvorina, ali isto tako možete i naručiti da vam nešto izradi prema vašoj želji. Isto tako me pitaju jer mogu isprintat na majicu nešto. Ne, ja ne printam, ja oslikavam, ručno oslikavam bojama koje su perive. U veš mašini, to je stjela sad u perilici. Tako da jedinstvene su, unikatni su svi moji proizvodi. A ima tu i kišobrana s natpisima, majica, lampi, nakita, darova za novorođenčad. Što vam srce poželi? Na Facebooku imam svoju stranicu
imam je na Instagramu, uvijek imam tu dostupne letke koje ljudima dajem radi broja telefona jeli, i adrese, tako da se možemo svakako dogovoriti ako neko nešto posebno želi. Uz širenje asortimana nekako prirodno dolazi i širenje spektra tehnika i materijala koje koristi za izradu svojih rukotvorina. Modeliranje, recimo Fimo mase, tu modeliram nakit, koristim drvo dosta. Više volim taj neki, ne znam, prirodni onako proces, jel? Mm-hmm. Tako da imam i to drvo, i oslikavanje, i modeliranje, šivanje, šijem dosta isto, tako da će u ponudi biti i nešto veće kao recimo odjevni predmeti za nas, tako da i to će biti isto tako i šivano i vezeno. Proizvode za sada nudi u radnji, ali priprema i posebne programe za manifestacije kao što su ribarski dani u Kopačevu ili Vinkovačke jeseni. Ideja joj uglavnom ne nedostaje. Frcaju, sanjam, ponekad i sanjam pa se probudim pa uzmem bilježnicu pa pišem. Ali jednostavno kroz razgovor ako mi neko dođe, za primjer jučer mi je nečak došao, pričali smo i dok smo mi razgovarali meni je sinulo, kaže čekaj sada. Tako da bilježnica se puni i pokušavam to sve nekako napraviti, ali malo vremena. Malo mi je vremena i da dan traje duže, bilo bi mi idealno. Iako ima dosta toga zanimljivog i turistima, nisu joj oni isključiva ciljana skupina. Jer unikatnu majicu s motivom Osijeka primjerice rado će odjednuti svako od nas. Vidjeli su, ulaze, pogotovo kažem ako su vrata otvorena, evo njih unutra. Uzimaju i te letke i zanimaju se i kad nemaju nikakvu ideju, samo uđu i kaže ja sam došla prijateljici po nešto. I onda kažem sami recite jednu stvar što ona voli. I onda ideje same idu i onda kažem možemo i to i to i to i to. I onda se uvijek nađemo. Tako da nitko još nije izašao iz trgovine, a da je rekao ništa nisam pronašao. Lidija je, kaže, spremna na izazove svake vrste. Stoga ako imate ideju, a sami ju ne znate realizirati, svakako joj se obratite, jer nema ništa ljepšega u današnje vrijeme nego darovati nekome nešto originalno i unikatno. Nenad Bjelica razriješen je dužnosti sportskog direktora i trenera nogometnog kluba Osijek. Ova vijest objavljena je u ponedjeljak poslije podne niti 20 sati nakon prvenstvene pobjede Osječana nad splitskim Hajdukom od 2:1. U kratkoj objavi na klubskim službenim stranicama stoji: predsjednik uprave nogometnog kluba Osijek, gospodin Ferin Sakalj, razriješio je gospodina Nenada Bjelicu dužnosti sportskog direktora i trenera kluba. Nogometni klub Osijek idućih će dana donijeti odluku o imenovanju novog trenera, o čemu će pravovremeno obavijestiti javnost. Nogometni klub Osijek zahvaljuje gospodinu Nenadu Bjelici na suradnji kroz protekle 2 godine. Nogometaši Osijeka posljednji su susret 7. kola Hajnela protiv Hajduka u svom gradskom vrtu dočekali na neugodnoj posljednjoj poziciji na ljestvici, što im se nikada nije dogodilo u klubskoj povijesti. Ali su nakon 6 utakmica bez pobjede konačno uspjeli upisati 3 boda, pobjedivši Splićane rezultatom 2:1. Strelci pogodaka za bijelo-plave bili su Leovac u 23. i Beljo iz 11-terca u 41. minuti susreta, dok je pogodak za Splićane postigao njihov kapetan Livaja iz 11-terca u 73. minuti. Mislim da smo gledali 2 različita poluvremena, u prvom kojem smo mi bili apsolutno bolji, u drugom u kojem je Hajduk bio apsolutno bolji. Kad ste u ovakvoj situaciji da niste pobijedili 6 utakmica i vodite 2:0, normalno je da dođe do određenog grča. I iako mi nijednom riječu na poluvremenu ekipi nismo rekli da bi se trebali povući, sad samo braniti, ekipa automatski to radi, nažalost. Ali to je tako, u blokadi smo rezultata, u blokadi smo igre i nažalost nismo drugo poluvrijeme gledali Osijek koji smo gledali prvo poluvrijeme. Ali evo, uspjeli smo doći do pobjede koja nam je vrlo važna i nadam se da će biti veliki podražaj i veliki impuls za sve ono što dolazi. Junak osječke pobjede bio je mađarski reprezentativac Laszlo Kleinhechler, koji je namjestio prvi te zaradio 11-terac za drugi pogodak, dok je reprezentativni vratar Osijeka Ivica Ivišić s druge strane obranio nekoliko 100%-nih gostujućih prigoda. On tu opet iskače na neki način sa svojom energijom i sa svojim igrama, sa golovima, asistencijama danas opet. Tako da on je vrlo važan igrač za našu momčad i čestitamo na tome, ali evo, i on je isto drugo poluvrijeme pao, unatoč tom dobrom poluvremenu. Kad ekipa padne, onda padne i pojedinac koji je bio stvarno savršen prvo poluvrijeme. Ali, kažem, sretni smo da imamo Lasla u našim redovima i vidjet ćemo, hoće to još potrajati koju godinu. Nakon vrijedne pobjede, Osječani su se uspjeli na 5. mjesto na ljestvici HNL-a s 8 osvojenih bodova.
Olakšanje je veliko, u slačionici su dečki stvarno onako glasno proslavili pobjedu. Svi se nadamo da će ovo biti prekretnica u sezoni i da stvarno taj teret koji nosimo već pa više od mjesec dana, koje nam je na leđima, da je sad iza nas i da ćemo u sljedećim utakmicama biti bolji. U sljedećem osmom kolu HNL-a Osječani 3. rujna dočekuju Šibenik. U utorak nas u većem dijelu zemlje očekuje djelomice sunčano vrijeme, u Slavoniji, sjeverozapadno i dijelu središnje Hrvatske te na srednjem Jadranu. U drugom dijelu dana bit će sunčanije nego u ostatku zemlje. Po kotlinama Gorske Hrvatske te uz riječne tokove mjestimice je moguća kratkotrajna jutarnja magla. U većini kopnenih predjela puhat će slab sjeverni i sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 14 do 18, a najviše dnevne između 27 i 32 Celzijeva. Pratili ste Dnevnik Osječke televizije. Hvala na pozornosti i do idućeg viđenja. Lijepi pozdrav!